Evo, dok ovako šećem i razmišljam i filozofiram o svemu i svačemu, krećem se ovdje na točno granici prvog becirka i trećeg sa ove strane. Poznati hotel Intercontinental u Beču, veliko klizalište ovdje, bečka koncertna dvorana, kuća ovdje sa moje lijeve strane. Približavamo se mojoj zadnjoj adresi sada. Spomenuo sam kratko u početku ovog videa zvira s kojom sam bio prošle godine, do prošle godine u vezi. Ovdje je naš zajednički stan s kojim sam se, sjećam se, bila je subota, to pozdravio od nje nakon ne znam koje drame s njom i nikad je više vidio više od tada. I znate, postoje osobe na svijetu koje ste toliko dobro upoznali da ih ne želite više nikada u životu vidjeti. Evo, dok ne puštam ovdje Schwarzenberg plac u pozadini, ulazim u Schwindgasse. Sad mi se sjetio, ono, baš neke interesantne priče. Ne znam kako se ovaj klub ovdje zvao u podrumu tada u to vrijeme. Kako se sad zove, California, šta god, California Fun. Ne znam šta je sad uopće. Znam da sam tada ovdje upoznao, koliko mi je bilo, 15 godina, 16, tada prvu curu ovdje u gradu, kako smo se onda bili doselili tu. Čak se ne sjećam, toliko je davno bilo da se ne sjećam ni imena njenog, tako da. I još jedna stvar ovdje u Schwindgasse, ne znam gdje je točno, sad ćemo vidjeti. A da, evo, tu smo, sad sam našao, evo, Hrvatski akademski klub, Hrvatsko gradišćansko kulturno društvo u Beču. Znači, to je centar Hrvata iz Gradišća ovdje, znači ne nas Hrvata koji smo sad, koji živimo i koji su se naselili u zadnjih, ne znam, 20, 30, 40 godina u Austriju, nego starih tih Hrvata koji su već ovdje 300, 400 godina. To je njihovo kulturno društvo ovdje i isto tako mjesto gdje mi je Stela moja, gdje je njen prvi vrtić bio ovdje, tako da isto lijepo je tu proći. Evo, tu smo, stigli smo do moje, kažem, predzadnje adrese, Hauptstraße broj 8, ako se dobro sjećam. Tamo preko puta pošte naprijed. Adresa na koju nemam prelijepa sjećanja, ali i to je dio života. Znači, nekad naiđete na nekoga ko vam nikako ne odgovara i to čak ne prepoznate ovdje na početku kad vam se prikazuju prve neke stvari koje ne bi ne štimaju. Jebi ga, i onda nastavite dalje i onda to završi kako završi. Nema veze, sve je to, spomenuo sam, dio života. Ako čovjek ne prođe i te neke stvari, onda život nije osjetio kako treba. Evo, polako se sad spuštamo dolje, na poznati Karlsplatz u Beču ovdje. Već evo jesam sad u četvrtom becirku, znači već smo napustili treći, tamo gdje onaj park bio i hotel Intercontinental. Sad smo u četvrtom becirku ovdje. Kažem, vi vidite ovdje, vidite sami, sve to fino. To je u biti još ono širi centar grada. Tu je sve sređeno, tu žive, kažem, fini ljudi. Duplo je skuplje valjda sve
nego da ste u onom drugom krugu kvartova grada. Tako je. Evo, dragi ljudi, kratka pauza. Bojim se pola tri je već, da neću uspjeti u svemu što sam si danas možda planirao obići cijeli grad. Tek smo evo u četvrtom becirku, od njih 23, tako da ako bude sve kako treba, barem pola proć danas, a onda vidjet ćemo kad ću sljedeći put naći vremena za snimit sve ostalo. I dok evo sad tu uživam u pogledu malo, par minuta, pogled na poznati Karls Kirche ovdje, na Karlsplatz ovdje u četvrtom becirku. Ovdje sa lijeve strane vidite tehnički univerzitet grada Beča, na koje isto imam lijepa sjećanja. Nisam studirao ovdje, pošto sam studirao u Njemačkoj, ali, kažem, držao sam par predavanja ovdje kao, ajmo reći, profesionalac u tome što sam radio, što radim. Tako da sam bio pozvan par puta. I da i dok, kažem, uživam ovdje u pogledu, pogotovo na sve ove ljude, vidite, koji uživaju u ovako prelijepom vremenu, današnjoj nedjelji, postavljam si pitanje zašto ja nikad možda nisam bio takav. Što znači takav? Evo, da objasnim možda situaciju. Osjećam se već možda cijeli život, ali što stariji jesam, to više, da sam jednostavno drugačiji. Da nisam taj koji, evo sad ovako, na primjer, nedjeljom jedva čeka da dođe taj vikend, subota, nedjelja, lijepo vrijeme, i da tražim taj mir, taj odmor. Uvijek me vuče nekako više na nešto pokrenut, nešto novo naučit, neka nova mjesta posjetit u svijetu. I uvijek u potražnji za meni sličnim ljudima. Oni koji, evo, gledaju sad ovaj video i možda me da razumiju na neki način. Šta znači biti drugačiji? Ne znam, teško mi je naći prave riječi, ali evo, pokušat ću. Kažem, drugačije sam se osjećao već čitav život, što stariji jesam, to više. I na svim, kažem, cijeli ovaj moj put ovdje, svih ovih 30 godina u ovom gradu, gdje god da sam, u kojoj školi bio, na kojem poslu da sam bio, uvijek sam, nisam nikad bio bolji, neću reći bolji, niti lošiji, ali uvijek sam bio taj neki drugačiji. Uvijek sam, ne znam, prvi valjda vidio sve te neke probleme koje imamo u društvu, na poslu. Pogotovo, evo, započeo sam ovaj današnji video sa temom rasizmom. Nisam nikad bio taj koji je mogao prešutjeti te neke situacije. Uvijek sam bio prvi koji je progovorio o problemima. Naravno, uvijek čovjek onda i prvi nastrada. Da, sami se dovedete u situaciju da morate napustiti ili školu, ili posao, ili taj dio društva u kojem ste trenutno. Ali takav sam. Možda mogu reći, ponosan sam na to što jesam takav. I to je to što mene sad, evo, pokreće ovim putem. Osjećam da je nešto u meni što mi daje neku posebnu motivaciju. Da, svi vi koji nekako mene razumijete, evo, molim vas, podijelite tu priču, da nekako možda zajednički nađemo neki isti jezik i pokrenemo nešto u ovom svijetu. Evo,
glavni ulaz Tehničkog univerziteta grada Beča ovdje. Spomenuo sam gdje sam bio par puta kao gost pozvan. A u biti ovo što je danas, što vidite, sve sređeno ovdje, fini ljudi. Ovo je ovaj park, znači Karlsplatz je bio poznat onom 90-ih godina kao ono glavno okretište i mjesto gdje se okreće droga i sve te stvari. Tako da uspjeli su sve to počistiti, ali kao što ste možda imali priliku vidjeti u prošlom videu, sve se to onda premijesti negdje u neki drugi dio grada, kao što je to danas možda onaj Praterstern ili vidjet ćete sad šesti decirk, Gumpendorfe štase i tako. Evo, vidjeli ste ulazak, znači sa Karlsplatza u Operngasse. Operngasse je poznata za jednu stvar za sve nas Hrvate ovdje u Beču. Evo vidite ovdje veleposlanstvo Republike Hrvatske ovdje na adresi, što je to, Operngasse 20. Svi vi koji živite ovdje, koji još uvijek imate hrvatsko državljanstvo, ja mislim da znate šta vas sve ovdje očekuje svaki put kad nešto zatreba. Ja imam, evo već dosta dugo godina i austrijsko državljanstvo, tako da kažem, nisam više prisiljen svaki put dolaziti ovdje, ono, produžiti putovnicu, vaditi osobno sve te stvari koje su nama jako dobro poznate. Evo ovdje inače križanje Operngasse i Schleifengasse. Pozdrav mojoj nečakinji Andreji koja živi ovdje. Šta još reći? Četvrti Bezirk, jako poznat po milion dobrih restorana, ono, s cijelog svijeta. Ne samo to, nego tu naprijed imate onda još poznati naš markt u Beču. Znači isto jedna od glavnih tržnica koje više danas nisu tržnice, nego su postale turističke atrakcije. Idemo, vidjet ćemo to. Ovdje sa desne strane lokal, restorančić poznat po tome pod imenom Folpension, poznat po tome što ovdje djedovi i bake pripremaju torte i poslužuju vas. Nenad, evo prijatelj jedan kojeg nisam vidio dugo godina, nadam se da ćemo se vidjeti uskoro, ja mislim da je on bio dio ove priče. A danas ima tu negdje u blizini svoju slastičarnu, koliko sam primijetio, skužio. Vidjet ćemo, možda ćemo i te dobre ljude vidjeti u jednoj od sljedećih epizoda. Evo prolaz ovdje, kraj Schleifengasse. Sa desne strane Rechte Windseile, sa lijeve strane znači Linke Windseile i u sredini imate poznati ovaj, spomenuo sam, naš markt. Sa evo vidite koliko štandova sve ukupno, ne znam, možda ćemo proći sada. A da, hoćemo. Ajde da vam pokažem kako to izgleda.
u biti možda sa ove strane prvo da vidite taj, evo u biti prvo sa ove strane da vidite kako to izgleda. To je bila, sjećam se još jako, jako dobro, 90, ono, početak 2000 godina, stvarno tržnica gdje ste mogli ono sve i svašta naći. Danas se je to pretvorilo u biti u ono, turističku atrakciju, prepuno fini restorana ovdje, kao što vidite, ovdje poznati ribljih restorana ovdje. I milion fancy ljudi koji ovdje uživaju kao danas po lijepom vremenu. Das war so ein bisschen so eine low-cost work. Ali evo, za samom izlasku ima još jedna lijepa priča koja je dosta toga promijenila u mom životu, mogu vam reći. Svi vi koji me ne poznate, evo kratka informacija, Hrvoje je bio na 4, pa da, skoro 5 godina života kamionđija, znači ovdje u gradu Beču. Znači prevozio sam robu za Bile, Bipe, tada Merkure u ovom gradu. Isto lijepi pozdrav svim dobrim ljudima, bivšim kolegama koje sam tamo imao priliku poznat svih tih godina. Većinom naši ljudi, vjerujte mi. I to je bio stvarno jako jedan ono predivan period u mom životu. Jako težak posao, ali da si se osjećao baš ono među našim ljudima, jako fin. Ali evo kažem, priča točno ovdje. Ne znam, to je bilo, znam da sam vozio noćne smjene tada u to vrijeme i ovdje sam iskrcavao robu, ne znam, ono u sred noći, 2-3 ujutro, i vjerujte mi ili ne, našao se ne Austrijanac u ovom slučaju, koji je možda meni promijenio život, kažem, u to vrijeme tada, nego se našao neki naš čovjek ovdje gore na zadnjem katu. I dok ja vučem ove teške kontejnere ono u sred noći, naravno ono lupa to galama je sve to, čovjek mi odozgo vikne, kako je rekao, vuci vole kad nema škole. To neću čitav život, ja mislim, više zaboraviti. Koliko možeš biti ono govno od čovjeka da tako nešto možeš reći uopće. I vjerujte mi, možda godinu dana kasnije, barem je promijenilo moj život, započeo sam opet školu, tada sa, ne znam, 25-6 godina, nastavio sa fakultetom i, kažem, on je ispao govno, ali na kraju je promijenio moj život. Dakle, onda, ipak evo, zahvaljujem njemu danas u ovoj šetnji. Puštamo ovaj dio tržnice, idemo na drugu stranu opet prema 4. i 5. becirku. Ali evo, čisto da vidite, sve je to puno danas lokala, jako malo stvarno prave tržnice što je nekad bila. I da, još je dio jako poznat po tome da imate jako puno, evo vidite i ovdje isto, da imate jako puno azijskih restorana ovdje, njihovih trgovina i sličnog. Evo, približavam se kraju naš markta ovdje, metro stanica Ketten, Brückengasse. Inače, vi koji ste iz Beča znate, ovo je u biti svake subote najveći flow market u cijelom gradu. Biti ono tržnica svega i svačega, rabljenih stvari, antikviteta i sličnoga.
tako da ako ste tu subotom slobodno posjetiti to, isplati se. Evo, ja sad ulazim ovdje na liniju 4, da barem jednu stanicu sebi skratim put ovdje. Evo i to je Beč, čisto da vidite.